nešto smo počeli na infrastrukturi raditi, obnavljamo svlačionice jednu po jednu, imamo tri faze obnavljanja. Mislim da će to sada zadovoljiti sve kriterije za možda i veći rang što se tiče svlačionica. Idemo malo pomalo, koliko uspijemo, uspijemo. Sad vidit ćemo kako će i ova situacija se na kraju odraziti sa koronom na sve i na financijski dio. Imamo nešto odlazaka, Anđelo Kordić je sigurno otišao u Zrinskog iz Mostara. Naš najbolji strijelac Abel Kalfić je imao ponuda iz klubova većeg ranga, naravno. Međutim, on smatra da bi ostanak ovdje barem do ljeta njemu odgovarao, pa 99% je da će on ostati do nas sigurno u nas do ljeta.